Uroš Čertić, jutros je napustio popularni reality program Zadruga da bi otišao na suđenje. On je u pratnji naravno obezbeđenja i advokata napustio reality program kako bi mu i bila izrečena kazna za ono što je uradio prije 2 godine. On je završio u pritvoru zbog nelegalnog posjedovanja oružja kada je i mahao pištoljem po ekspozituri jedne banke. Nakon više od sat vremena on je napustio sudnicu, bez riječi ušao je u kola, a njegov advokat se i oglasio. Uroš je priznao izvršenje krivičnog djela, osuđen je godinu dana kućnog zatvora, neće smjeti da napušta prostoriju. Uložit ćemo i žalbu, pitanje je kada će do toga doći. U zadruzi ne može nositi na nogicu, tek je prvo poluvrijeme. Očekujem da će stići za mjesec do 2 dana da stigne pismeno pa žalba. Vjerujem da ćemo tek za godinu dana imati neku čistu situaciju, to je moja gruba procjena, rekao je advokat, pa je onda otkrio kako se Uroš osjeća. Nadao se, svjestan da je pogriješio, dobio je blagu sankciju kakvu je mogao da dobije, rekao je advokat. Uroš nakon ovoga vraćen je nazad u reality program Zadruga.